Najveći projekt u povijesti Zračne luke Dubrovnik uspješno priveden kraju. Dubrovački srednjoškolci predstavili električni bicikl na pilama. Vozili žičara i danas do Srđa. Poštovani gledatelji, dobar dan, pratite vijesti Libertas televizije. Dubrovačka zračna luka uskoro postaje jedna od najmodernijih u državi. Radovi na pisti su gotovi, čime je završen proces dug 10 godina. Više donosimo u našoj temi dana, ukratko i na početku vijesti. Nije jedan od najvećih, nego sigurno najveći, obzirom da smo na 240 hektara, nema dijela zračne luke na kojemu se nešto ne radi. Rekonstruirana uzletno-sletna staza koju smo prije 4 dana pustili u promet. Diskursi o gradu novi je projekt gradske uprave, a koji kroz prizmu prošlosti, sadašnjosti i budućnosti promišlja grad. Prvi razgovori održani su u čitaonici Palače Sponza. Grad Dubrovnik predstavio je projekt Diskursi o gradu kroz koji će pokušati dati doprinos u osmišljavanju dubrovačke budućnosti. Inspiraciju za idealna rješenja aktualnih problema trude se pronaći u bogatoj dubrovačkoj povijesti. Kako se i na koji način su se prije rješavale stvari i na koji način mi to možemo implementirati u današnjici. Puno je toga iz naše povijesti iz koje trebamo učiti i koju trebamo koristiti kako bi unaprijedili i sadašnjost, ali i budućnost. U prvoj seriji razgovora s poznavateljima i prijateljima grada sudjelovao je autor knjige Povijest Dubrovnika. Robin Harris, povjesničar, političar i publicist, usporedio je Hrvatsku s Velikom Britanijom. Mislim da je Britanija prevelika što se tiče populacije kao jedna ogromna mješavina populacija, bilo to dobra ili loša stvar, to je činjenica. Rekao bih da je teško u Britaniji, čak i u Engleskoj, imati osjećaj zajedničkog identiteta. Jedna od najvećih prednosti male države je dobiti osjećaj zajedničkog identiteta. To je istina u Hrvatskoj, u kojoj, između ostalog, ima 4,5 milijuna ljudi, jako je važno raditi na tome, kulturnim vrijednostima, vjerovanjima koji drže ljude zajedno. Dok se u dubrovačkoj političkoj povijesti najviše analizira utjecaj vlastele, ni utjecaj građanstva nije bio zanemariv. Plebis smatra državu svojom domovinom jednako kao i vlastela. To je kolega Lovro Kunčević, ima on cijelu disertaciju o tome, taj slobodarski duh zapravo svog stanovništva Dubrovnika. Zato je Dubrovnik zapravo i uspio, jer je cijela država zapravo radila samu za sebe, za očuvanje svoje slobode. Ipak, vlast i politika istaknuti su dijelovi dubrovačke povijesti na koje bi se trebalo osloniti kako danas, tako i u budućnosti. Za onaj koji je, rekao bih, možda usudio bi se reći najvažniji, je vlast i politika. Znači da politika služi narodu, a ne narod politici, i da u svemu bude ključna riječ koja je bila kroz prošlost mjera. A što se tiče političara, možda malo zvuči kao floskula, samo neka se sjeti što piše u Kneževu dvoru čega se držali naši preci. Obliti privatorum, publica curate. Ukoliko gradska vlast zaboravi na privatno i pobrine se za javno, možda se zaista kroz ovaj projekt pronađu rješenja za dubrovačku budućnost. Ukoliko do 1. travnja ne podmiri sve svoje obveze prema gradu, grad Dubrovnik najavio je tvrtki Excel za nekretnine da će obustaviti rad žičare. Je li danas žičara vozila do Srđa i natrag, provjerio je Robert Žarak. Današnji datum mnogi su iščekivali. Nakon što je Trgovački sud u Dubrovniku donio nepravomoćnu presudu u korist grada Dubrovnika da tvrtka Excel za nekretnine mora podmiriti dug gradu, očekivalo se kako će se zbog neplaćanja duga žičara danas zatvoriti. To se još nije dogodilo, a iz grada su na teren poslali i carinu. Obzirom da tvrtka Excel za nekretnine ne poštuje pravila i zakone sukladno Zakonu o koncesijama, obavijestili smo Carinu Republike Hrvatske kako su dužni postupiti, izaći na teren i utvrditi zbog čega se ne poštuje navedeno pravilo. I kao posljedica predložili smo i zatvaranje same žičare, jer ona u ovom trenutku stječe prihode na osnovu nezakonitih gospodarskih djelatnosti. Mislim da je tu stvar vrlo jasna i da koncesionar, kako bi budući koncesionar, kako bi uopće došao u situaciju sklopiti koncesiju, mora riješiti obveze iz prethodnih razdoblja. Sada imamo i prvostupanske presude općinskog, odnosno Trgovačkog suda u Dubrovniku, koje su jasno rekle da je Excelsa nekretnina dužna platiti svoje obveze prema gradu Dubrovniku i prema Republici Hrvatskoj.
Zatvaranje žičare za sada je, čini se, jedino logično rješenje. Znam da će se koncesionar pravdati načinom kako mu nije niti ponuđen ugovor. Ja bih ga opovrgnuo i napomenuo kako je još 2015. godine tadašnje gradsko vijeće izglasalo ugovor, tekst ugovora. Isti je bio ponuđen koncesionaru tvrtke Excel za nekretnine i godinu dana je u njih stao na stolu, oni ga godinu dana nisu potpisali. Nakon toga je došla situacija u kojem je sadašnje gradsko vijeće ponovno izglasalo ugovor, elemente ugovora, ali smo zaustavljeni od strane Državnog odvjetništva Republike Hrvatske. Rečeno nam je da se ugovor ne može sklopiti dok se ne riješu obveze iz prethodnih razloga. Žičara je danas još uvijek otvorena i još se ne zna kada će točno biti zatvorena i hoće li to biti dovoljno da grad napokon vidi novac koji očekuje. Predstavnici Obrtničke i tehničke škole Dubrovnik predstavili su danas gradonačelniku grada Dubrovnika Matu Frankoviću svoj električni bicikl. Električni bicikl jedan je od mogućih načina smanjivanja prometnih gužvi. Radi se o ekološki prihvatljivom vozilu koje ne proizvodi buku niti emitira štetne plinove. Jedan takav bicikl nastao je u Obrtničkoj i tehničkoj školi Dubrovnik. Mi smo došli predstaviti gradonačelniku proizvod učeničke zadruge naše škole, električni bicikl. Električni bicikl je razvio naš zaposlenik Hrvoje Jurin, mladi inovator, tehničar, kojeg smo zaposlili prošle godine u našu školu, koji je, ima širok spektar znanja i voljan je to prenijeti učenicima. Mi inače u školi smo posvećeni obnovljivim izvorima energije, odnosno pažnju posvećujemo tome, imamo vjetroelektranu, solarnu elektranu, koristimo sunce za pripremu potrošene tople vode, razvili smo i solarni električni automobil i onda je ovaj razvoj električnog bicikla nekako predstavljao logičan slijed dalje. S karakteristikama ovog vozila upoznao nas je njegov kreator. Pa evo, karakteristike su da je od 3 kW motor, nekakav autonomija na asistenciji na jedinici može nekakve 80 do 100 km preći, maksimalna brzina 25 km na sat i baterija je, što je možda važno za reći, od Panasonica od 1,3 kW. Tako da je to je najvažnije u biti. Koliko je vremena potrebno da nastane jedan ovakav primjerak? Pa otprilike oko 7 dana za jedan primjerak. Za prvi prototip je trebalo 3 mjeseca i eto, to je sad već onako ustaljena proizvodnja, ajmo reći nekakva. Ali dobro, malo pomalo ide. Džir na ovom biciklu napravio je i gradonačelnik Franković, koji nije skrivao zadovoljstvo ovim vozilom. Ovo je sigurno budućnost i transporta i prijevoza na području grada Dubrovnika. Naime, električne bicikle rješavaju onaj problem normalnih bicikli, obzirom da smo mi ipak brdovito jedno područje, pa je teže biciklirati za redovni prijevoz, osim naravno za rekreaciju, a ovim bi se riješio taj problem i sigurno bi se smanjile i gužve u prometu kada bi napravili jedan bike sharing sustav u kojem bi onda naši sugrađani mogli u Lapadu, u Gružu, ovdje na Pilama uzeti biciklu i otići negdje gdje već trebaju na jedan od punktova prethodno navedenih. Vjerujem da će navedeno u budućnosti saživiti. No problem predstavlja nedostatak biciklističkih staza u gradu. Pa na tome treba dosta raditi. Prvo je naravno koristilo bi se prometnicama, u konačnici gdje god se može napraviti biciklistička staza, napravile bi se i biciklističke staze. Cijena ovog bicikla iznosi 15.000 kuna, a realizacijom bike sharing sustava Dubrovnik bi dobio novi način transporta. U parku Luja Šoletića u Gružu proteklog je vikenda održan prvi ovogodišnji sajam cvijeća. Što se moglo naći i po kojim cijenama, donosimo u prilogu. Tradicionalni sajam cvijeća održan je posljednje subote u ožujku u organizaciji turističke zajednice grada Dubrovnika. Prodaja ide jako dobro. To je naša proizvodnja, naše ruke. Ima nas 11 u ovom našem rasadniku. Radimo dobro. No, nažalost, loši vremenski uvjeti i orkanska bura ostavili su traga na proizvodnji cvijeća. Pa jedno, radi se 3-4 mjeseca na ovom uzgoju. Samo je proces dug, a naši su staklenici sad uništeni, jako su uništeni putem ove neprilike što je bila vremenska, otkriveno je sve. Tako da se mučimo i radimo,
Na sajmu su sudjelovali proizvođači iz cijele države, a otkrili su nam što Dubrovčani najviše kupuju. Pa inače moram priznati da je bio puno bolji. Danas nešto nije baš, ali ima još, tek je rano. Je ukratko vaša ponuda i što najviše ide? Ljetnice, sve u svemu, sve ljetnice. Ništa se danas posebno ne izdvaja. Provjerili smo jesu li kupci zadovoljni ponudom. Malo cvijeća za obnovi mali žardin. Jel inače dolazite? Obavezno. Idealna prilika za nešto nabaviti. Povoljnije. Cvijeća za zasadit. Eto. Jel inače dolazite? Da. Ima narlu, imam grast, taj zakuće, tako da onaj, uvijek nešto čeprkam. Koliko je inače u Dubrovniku ponuda cvijeća? Pa evo ovdje kad na placi bude, čovjek može nešto kupiti, a inače, ako nemate auto, ako ste vezani na autobus, do rasadnika poći vrati se, ne isplati se. Ovo je lijepo, da je češće. Bilo bi bolje. Raznoga cvijeća, da malo ukrasi vrt. Je u parku? Jer često dolazite ovdje kad... Nije, svaki skoro dana. Zlapada, tu sam, na placu i tako. Koliko inače ponuda cvijeća u Dubrovniku, dobra? Pa, ovako ima, ali nije dobra. Ima, bude tu na placu ovdje župe i ono, ima u Lapadu isto na placu, bude, ima. I za što ste vi cvijeće odabrali, što onda s njim radite? Razno, svega pomalo neka vrt raste. Izgleda da je većina Dubrovčana ipak uspjela naći nešto za sebe, te su ovim sadnicama uljepšali svoje vrtove. A na Stradunu je ovog vikenda održana tradicionalna festa od kamenica koju nije propustila niti naša ekipa. Subotnje jutro u gradu su obilježile kamenice, vino i klapska pjesma. Ovogodišnja festa od kamenica privukla je brojne Dubrovčane koji nisu marili za norovirus. Nema norovirusa u nas. Ovo su sada prekrasne, zdrave kamenice u najbolje doba godine kada su najveće i najbolje. Ako je bio norovirus, sad je daleko negdje iza nas i nije više u Malostonskom zaljevu. Evo, i danas imamo fest od kamenica na Stradunu, sudrili nam malostonski školjkari i jedna vinarija. Ja vjerujem da će ovdje posjetitelji po ovom prelijepom danu uživati u kamenicama, a i da će se odvažiti naši sugrađani, bez obzira na to što smo prije 15 dana govorili o nečem sasvim drugom. Uz kamenice naravno ide i vino, a svi posjetitelji imali su priliku kušati vino iz ponikava. Svaku godinu smo tu i lijepo je ovo doživjeti, lijepi je ugođaj, lijepo je uvijek na Stradun doći. Kakav je odaziv, znaju li ljudi nekako živati u ovome? Pa znaju, mada je ove godine malo zbog kamenica i zbog norovirusa, kao navodno norovirusa, ali još uvijek nismo sigurni da li je to bilo ili nije bilo. Posjetitelja ove godine nije nedostajalo. Uživali su i domaći i strani. Izvanredne uvijek bile od djetinjstva do danas. Ne zna je li više pomažu, ali govore da pomažu. Dolazite ovdje svaki put? Svaki put. I did know about this. I actually Čula sam za ovu manifestaciju i zbog nje sam produžila svoj boravak u Dubrovniku. Volim živu glazbu, a također obožavam kamenice. Ambijent je fantastičan. Ostaću ovdje koliko god mogu. So I'll probably do this until they kick us out. Ko voli nek izvoli, brat. Ja tako. Ko ne voli, žao mi je. Ne znam što propušta. Kakve su kamenice ove godine? Prva liga. Čini se da norovirus ipak nije uspio pokvariti festu od kamenica. One su se u sklopu ove manifestacije prodavale po promotivnoj cijeni od 6 kuna po komadu, dok je za čašu vina bilo potrebno platiti 10 kuna. Iza dubrovačkih sportaša još jedan natjecateljski vikend u akciji su bili košarkašice i košarkaši, a na teškom gostovanju bili su rukometaši. Cijela utakmica je bila u egalu. U 40. ili 45. minuti utakmice su se domaćini odvojili na nekakvu prednost od 4 razlike, što su održavali do kraja utakmice i na kraju je bilo plus 6 za njih. Htio bih naglasiti da je utakmica bila stvarno dobra, prava muška utakmica, bilo je puno rukometnih poteza, lijepih akcija i stvarno gledatelji koji su bili u Zetu imali su što vidjeti i mislim da je jedna i druga ekipa odigrala taktički jako dobro i eto. I kao što smo na početku vijesti najavili, Dubrovačka zračna luka uskoro postaje jedna od najmodernijih u državi. Slijedi tema dana.
Ako vas zanima zašto opet čučim usred Konavala, odgovor je zapravo vrlo jednostavan. Projekt obnove zračne luke približio se svome kraju, tako da trenutno stojim na novoj crti, novom asfaltu i na najsuvremenijoj pisti u državi. No to što ja čučim i nije toliko bitno, bitno je da je projekt podizanja kvalitete u Čilipima pri kraju, a u njega je od samog početka involviran naš idući sugovornik. Nije jedan od najvećih, nego sigurno najveći, obzirom da smo na 240 hektara, nema dijela zračne luke na kojemu se nešto ne radi. Rekonstruirana uzletno-sletna staza koju smo prije 4 dana pustili u promet. A kako je došlo do samoga projekta i realizacije projekta, treba se vratiti u davnu, ne tako davnu, ali ipak davnu, obzirom na sva događanja 2010. kad smo započeli kontakte, ozbiljne kontakte sa Europskom komisijom i predstavnicima Jaspersa, koji su dio Europske investicijske banke i pomažu zemljama koje ulaze u Europsku uniju da pripreme projekte na kvalitetan način. Kako se kroz godine pokazalo, voditi ovakav projekt nije ni lako ni jednostavno. Te 2010. počeo sam raditi na projektu i moram priznati da nisam znao uopće kojim jezikom pričaju, a kamoli da sam razumio o čemu se tu radi. Trebalo je neko vrijeme da se svi zajedno snađemo u komunikaciji sa ekspertima Europske unije i sa ekspertima Jaspersa, koji su nam objašnjavali, doduše objašnjavali, vodili nas prema ovome što sada vidimo u zračnom luci. Naravno, kad je riječ o europskim fondovima, nisu ni novci za projekt došli baš odmah. Mi smo krenuli u projekat samostalno, s time da se promijeni operativni program promet 2007-2013, gdje je ušao i zračni promet, to jest rekonstrukcija zračne luke Dubrovnik, i naknadno, dakle tek nakon 3 godine, mi smo dobili potvrdu od Europske komisije da će se sufinancirati projekti i onda se mogu sva sredstva koja su potrošena slati na refundaciju. Ukupna vrijednost investicije? Ukupna vrijednost investicije što se tiče same aplikacije, to jest onoga dijela koji sufinancira Europska unija, 225 milijuna eura. Međutim, mi smo sigurno potrošili 10 milijuna eura na pripremu dokumentacije. Mi smo sigurno potrošili za nekakve završne radove i sve ono što slijedi poslije otvaranja, a što nije u projektu, pa je recimo isto toliko. Tako da sama investicija će biti negdje oko 250 milijuna eura. No ovo je, kako kažu poznavatelji prilika, projekt s kojim je zračna luka mirna idućih 50 godina. Što se tiče zračne luke, ja se nadam da nismo mirni, obzirom da promet raste iz godine u godinu, a što se tiče same piste uzletno-sletne staze i operativnih površina, tu jesmo sigurno, jesmo mirni. Jedno duže razdoblje. Način kako se sada treba raditi sa time je da se samo diže onaj habajući sloj 5 cm asfalta i nanosi se drugi. To se može, ako smo ovo mogli u mjesec dana, to se može u jednu noć napraviti. Naravno, posla još uvijek ima. Pa ima još dosta toga završiti, ali činjenica je da se radovi privode kraja. Evo danas ćemo preuzeti, to jest preuzeli smo juče ključeve od rentakar sela, gdje će korisnici rentakara moći raditi. Naravno, ima 20 kućica, dakle 20 rentakarova će moći biti u zračnom luci Dubrovnik. Privodi se kraju ovo prašenje i prašina, obzirom da Pored rentakara se radi veliki parking za uposlenike. To je onaj dio na ulazu u aerodrom. I zahvalio bi se i mještanima Močića, koji stvarno trpe puno više nego što bi trebali da se sve zajedno privede kraju. A prvi pravi test ove piste bit će slijetanje kineskog aviona 747-800 koji bi trebao doći u zračnu luku Dubrovnik 10. travnja.
Najveća svjetska naftna kompanija Saudi Aramco poslovala je u prošloj godini s dobiti većom od 224 milijarde dolara, objavila je agencija Fitch nakon uvida u poslovne knjige ove saudijske tvrtke. Agencija Fitch ocijenila je kreditnu sposobnost tvrtke Saudi Aramco ocjenom A+, stupanj ispod najviše investicijske kategorije, uz obrazloženje da većinu zarade tvrtke preuzima vlada Saudijske Arabije, a koja njome financira oko 70% projiciranih državnih prihoda ukupnog iznosa 260 milijardi dolara. Kada bi tvrtka bila neovisna o državi, ocjena bi bila AA+, s obzirom na financije, ogromne rezerve ugljikovodika i niske troškove proizvodnje, i bila bi izjednačena s onom drugih međunarodnih naftnih tvrtki, napominju Fitchu. U Aramcu procjenjuju dokazane rezerve nafte na 227 milijardi barela, a ukupne rezerve ugljikovodika na 257 milijardi barela ekvivalenta nafte, što bi odgovaralo vijeku trajanja rezervi od 52 godine. Zbog redovnog servisiranja sutra će bez struje u vremenskom periodu od 8.30 do 12.30 biti ulice Dropčeva od kućnog broja 6 do 20, Boškovićeva od kućnog broja 1 do 20, Žudijoska od kućnog broja 1 do 24, Kovačka od kućnog broja 1 do 15, Zlatarska od 1 do 15, Zamanjina od kućnog broja 10 do 19, Hanibala Lucića od kućnog broja 2 do 3, Peline od 1 do 43, Vetraničeva od 5 do 22, Peti Lovrijenci od kućnog broja 6 do 27, Kunićeva od kućnog broja 5 do 26, Nalješkovićeva od 7 do 34, Antuninska od 4 do 26, Palmotićeva od kućnog broja 6 do 39, Plovani Skalini od kućnog broja 1 do 19, ispod Minčete od kućnog broja 1 do 11, Celestina Medovića od kućnog broja 4 do 10 i ulica od Sigurate od kućnog broja 6 do broja 16. Društvo dubrovačkih pisaca i Dubrovačke knjižnice Dubrovnik organiziraju predstavljanje zbirke priča autora Đurice Štake Lako je vama pomorcima, priče iz Kanižele, koje će se održati večeras u čitaonici Narodne knjižnice Grad s početkom u 19 sati. Predstavu Za nasilje nema opravdanja možete pogledati sutra u dva termina u 10 i u 12 sati u kazalištu Marina Držića. Utakmica između stolnoteniskog kluba Libertas i Zagreba odigrat će se sutra s početkom u 17 sati u sportskoj dvorani Dubrovnik. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna u Gružu. Danas je prevladavalo sunčano vrijeme, najviša temperatura zraka iznosila je 26 stupnjeva. Što se vjetra tiče, uz obalu gotovo tiho, zatim će okrenuti na jugozapadni, more 1 do 2, vidljivost 15 do 25 km. Sutra će prevladavati djelomice sunčano, vjetar slab do umjeren istočni i jugoistočni, jutarnja temperatura od 9 do 14, a najviša dnevna između 17 i 22. Gruda 22, Mokošica, Lapad, Gruži, Gorica 21, Župa Dubrovačka i Cavtat 20 stupnjeva. Vid danas najtopliji čak 26, Metković 24, Ploče i Korčula 22, Vela Luka, Lastovo i Mljet 21 stupanj. Biometeorološke prilike će početkom dana biti povoljne, Tijekom dana se kod osjetljivih ljudi na vrijeme mogu javiti umor, glavobolja i razdražljivost. U noći na srijedu moguće su tegobe sa snom. Koncentracija peludi čempresa u Dubrovniku i dalje je visoka. Hrvatska je ponovno pokazala zajedništvo i u kratkom roku prikupila pozamašan iznos novca za liječenje malene Mile. Dvogodišnja Mila Rončević iz Rijeke već godinu dana bori se s leukemijom. Nastavak Milinog liječenja nije moguć u Europi, već u Children's Hospital u Filadelfiji. Za liječenje u Americi potrebno je 2,8 miliona dolara. Marin Rončević, Milin otac, započeo je prikupljanje novca putem Facebook objave, što je u kratkom roku ujedinilo hrvatski narod koji je i ovog puta pokazao dobro srce. U prikupljanju novca pomogla je i zaklada Nore Šitum, te su kreirali stranicu na kojoj se može pratiti točan iznos donacije.
destinacija. U akciju su se uključili dubrovački ugostitelji, brojni poznati iz hrvatske scene, ured predsjednice grad Rijeka te gradonačelnik Zagreba Milan Bandić, koji je najavio da će uključiti grad Zagreb ukoliko bude potrebno i nadoknaditi one novce koji su potrebiti da bi se operacija izvela. Donacije za Malu Milu možete uplatiti na donacijski račun Marin Rončević te na račun zaklade Norošitu. Brojeve računa kao i točan iznos možete pronaći na web stranici Life for Mia. I stigli smo do kraja vijesti. Hvala na pažnji. Ostanite uz naš program. Lijep pozdrav!